Grb grada Slavonskog Broda. Udruga žena operiranih od raka dojke NADA, osnovana 2001. godine kao jedna od članica Županijske lige protiv raka. Tijekom proteklih 25 godina udruga svoj rad i aktivnosti usmjerava na pomoć i podršku ženama oboljelim od raka dojke. Od iznimnog je značaja za svaku ženu koja se nalazi u procesu suočavanja s bolešću. Mjesto je gdje mogu pronaći podršku i razumijevanje, odgovore na neke od svojih strahova, te spoznati činjenicu da dijagnoza ne mora biti kraj, već novi početak posvećen sebi. Članice udruge su tijekom proteklih 25 godina sudjelovale u brojnim javno-zdravstvenim akcijama. Dan Narcisa, koji se obilježava u Slavonskom Brodu od 2003. godine, želi se podići svijest javnosti o raku dojke kao ozbiljnom javno-zdravstvenom problemu i educirati žene o važnosti redovitih pregleda dojke kako bi se bolest otkrila u što ranijoj fazi. Dan ružičaste vrpce provodi svake prve subote u listopadu od 1999. godine s glavnim ciljem upozoriti na važnost ranog otkrivanja raka dojke, koji se u 90% oboljelih žena može izliječiti ako se otkrije na vrijeme. Dan mimoza je javnozdravstvena akcija posvećena borbi protiv raka vrata maternice, a organizira se treće subote u mjesecu siječnju. Sredstva prikupljena ovom akcijom usmjeravaju se za nabavku aparata koji će se koristiti u općoj bolnici dr. Josip Benčević za rano otkrivanje i liječenje malignih bolesti. Posebnu pažnju udruga poklanja aktivnom korištenju slobodnog vremena svojih članica, posebno u kreativnoj radionici, jer kreativni rad i druženje omogućuje predah i odmah od svakodnevice, razmjenu iskustva i pružanje međusobne podrške, a prodajom izrađenih predmeta na sajmovima priskrbljuju se određena sredstva za provedbu aktivnosti same udruge. S ciljem pružanja podrške svim onkološkim bolesnicima u gradu, udruga je suorganizator programa namijenjenih onkološkim bolesnicima u sklopu projekta Brodska donkolica, koji članicama omogućuje redovito tjelesno vježbanje, psiho-onkološku podršku, kreativno izražavanje, stjecanje novih informacija o samoj bolesti, prevenciji, zdravim načinima života i ostalo. Iskazujući zahvalnost za 25 godina organiziranog djelovanja, nesebičnog zalaganja i sudjelovanja u provedbi vrijednih javnozdravstvenih akcija s ciljem podizanja svijesti o prevenciji zloćudnih bolesti, te ustrajne potpore i pomoći ženama u teškoj borbi s onkološkim bolestima, na ponos grada i građana grada Slavonskog Broda dodjeljuje se javno priznanje i nagrada Grb grada Slavonskog Broda.